Evo me u Limskom kanalu. Došao sam da vam pokažem kako je sad lijepo sve zazelenilo. Ovdje sam snimao prije par mjeseci dok nije bilo zeleno. Sad je lijepo zeleno. Pogledajte kako je voda tu duboka. Plavetnilo, zelenilo. Ovo je Limski zaljev. Vidite. Ptice pjevaju. Ja u prirodi. Milina. Limski zaljev.